su uzročno posljedična veza prometna infrastruktura i sva događanja, ulaganja u prometnu infrastrukturu sa izgradnjom kanalizacije, kolektora za kanalizaciju i oborinske, fekalnu kanalizaciju oborinske vode. Ja sam u vašoj informaciji pismeno je to razvojio da dlake ruže, ali usmeno će možda biti priličnije i kraće da u par osvrta kaže šta su radili po tom pitanju. Znači, u prijevodu gdje se radila kanalizacija, radila se i rekonstrukcija postojeće ulice, to je samo posebno logično. U okviru projekta izgradnje kolektora kanalizacije, fekalne kanalizacije oborinskih voda B, to je znači na onom dijelu desne obale u području do male osnovne škole prema naselju Njivice, u ovoj prošloj godini je vjerojatno urađen jedan od najzahtjevnijih, po meni subjektivno, znači, ali jedan od najzahtjevnijih zahvata iz razloga što se u prvoj fazi moralo uskladiti više izvođača, jer tu je rađeno, znači, osim ovog fekalne kanalizacije, rađeno je polaganje elektronapojnih kablova, rađen dovršen je onaj pravac FI-4 vodoopskrbni, rađena je sekundarna vodoopskrbna mreža u postojećoj ulici, urađen je jedan dio imovinsko-pravne problematike u svezi povećanja sigurnosti u prometu, pogotovo djece, jer tu je mala osnovna škola, što sam napomenuo. Znači, riješeni su neki imovinsko-pravni problemi, stvorene su pretpostavke za povećanje sigurnosti oko male škole. Jedan dio urađena je rekonstrukcija jednog dijela sekundarne mreže vodonatakne koja provodi kroz tu ulicu i jedan dio rasvjete na tom dijelu. Znači, trebalo je u prvoj fazi sve izvođače uskladiti da bi došlo do realizacije tog složenog projekta. I na kraju, znači, nakon što se sve završilo, izvršeni su asfalterski radovi i korekcije nekih međa, znači izgradnja zidova sa strane posveće ulici. Na lijevoj obali, u okviru izgradnje kolektora, znači, imamo, evo sad ste svjedoci, znači izgradnju kolektora u ulici Fra Dominika Mandića. U ranijoj fazi urađena je od onoga dijela Vriškog kanala dole do magistralne prometnice i prešlo je se na onu južnu stranu magistralne prometnice. Izrađen je, znači, kolektor i oborinske fekalne kanalizacije. Spojna ulica iz one industrijske zone Pesara, Varaždinske, znači isto je urađena ova fekalna i oborinska kanalizacija, a ova druga faza koja je u tijeku zbog čega imamo i održano odvijanje prometa je u završnoj fazi, znači radi se podloga za asfaltiranje u ovoj prometnici. Ovaj dio kanalizacije koji je prešao magistralnu cestu, što sam ranije spomenuo, znači urađen je jedan krak prema istoku u pravcu Mostara, negdje otprilike do svadbenog salona Jabuka, prema istoku, a prema zapadu trenutno su radovi negdje oko onog poduzeća PAC i nastavak dalje prema budućem pročitaču otpadnih voda. U onom sjevernijem dijelu urađena je kanalizacija i priključci u Kvaternikovoj ulici, to je najstariji dio Lisa sa vrha Gežne strane, i urađeni su priključci i asfaltirana je ulica. Južni dio od toga, znači Orlovačka, Čvrstička, Mostarska i ulica Ivana Zajica, isto je urađena kanalizacija fekalna, asfaltirana iz ulice, a u ovom dijelu Orlovačke ulice urađen je jedan dio oborinske kanalizacije. Ulica Fra Didaka Kunčića, znači male škole do spoja sa magistralnom cestom dole na području Sjemenata, znači uređena je fekalna i oborinska kanalizacija i postavljene su u samu javnu rasvjetu i u samom donjem dijelu
ulice kod Sjemenane, znači bio onaj usjek, urađeno jedno proširenje, tako da je taj dio sad u prometnom smislu u priliku završen. Što se tiče vodoopskrbe, znači, urađene su i urađene nogostup isto dole do prema Krenjaškolju uz magistralnu cestu dole do odvojka za plato, a u pripremi je projektna dokumentacija vezano za izgradnju daljnjeg jedan nogostupa u pravcu Krenjaškolja u pravcu Mostara. Što se tiče pročistača otpadnih voda, znači tu imamo jedno duže vrijeme problem po zakonu o javnim nabavkama i raspisanom natječaju, bilo je problema po pitanju žalbi određenih izvođača koji nisu prošli sa svojom ponudom, što je imalo za posljedicu poništavanje javnog natječaja i nova tenderska dokumentacija je spremna, ona se razmatra u okviru Europske investicijske banke koja bi trebala dati signal za raspisivanje natječaja i dalje postupanje. Što se tiče vodoopskrbe, ovdje imamo tri stvari, tri projekta. Jedan se odnosi na lokalni vodovod Buhovo. Od tog vodovoda dosta stvari odrađeno, znači urađeno je, trenutno se rade radovi na izgradnji vodospreme, izgrađena je crpna stanica i dovodni vod do nje, raspisan je natječaj izbor najboljeg ponuđača za izgradnju plaćenog voda, to je onaj dio Bukarskog, odnosno Tučnog polja gore na Polugrinu. Tim završetkom praktično se stvorili preduvjeti za izgradnju kućnih priključaka. U mjesnoj zajednici Biograci u tijeku je znači, priprema za izvođenje druge bušotine gdje bi se omogućila vodoopskrba u preostalom dijelu te mjesne zajednice i još onaj dio u Privalju. Znači, prošle godine smo vas informirali da je urađen onaj pravac do crkve, a sad se radi na jedan sekundarni dio prema naselju Lovoći. Informacija o aktivnostima vezana u Hrvatskom gradskom području Dukanske stanice, evo kolega Boro Zolko je nas informirao u detalje. Mi kad smo pripremali ovu informaciju nismo bili sigurni hoće li biti spreman prijedlog urbanističke osnove, pa smo rekli na jednoj od idućih sjednica, tako piše, ovdje bit će i prijedlog, znači urbanističke osnove, postavljamo ovaj danas, vidimo i usvojen. Znači, tu možemo reći da grad Široki Brijeg, kako bi izmirio preuzete obveze po pitanju potraživanja u smislu vjerovnika, bivših djelatnika i tako dalje, znači potrebno je namiriti nekakva sredstva od kojih se moglo to uraditi, pa je u tom smislu su započeti sudske procedure u smislu rješavanja imovinsko-pravnih problema kako bi se stvorili preduvjeti da se prodajom zemljišta, znači u industrijskoj zoni Trn i od, znači, ove stvari pokriju tim prihodima. Ovdje za razliku od prošlih informacija i uvršena isto tako znači ovaj projekt Adriatic Tunneling, znači on nije prošle se godine za njega nije toliko znalo, a evo imali smo sreće, znači da to je jedan ozbiljan projekt, vrijednost negdje, jer to je preko granične suradnje, znači da su udjeli osim Širokog Brijega i općina Grude, a u Hrvatskoj Obrovac, Drniš i Zadarska razvojna agencija i u Crnoj Gori razvojna agencija za izgradnju i razvoj iz Herceg-Novog, odnosno iz Crne Gore. Vrijednost tog projekta je negdje oko 1.180.000 eura, od toga na grad Široki Brijeg otpada 460.000 eura, minus 15% koliko mi kao grad moramo sudjelovati, što je znači
negdje nepovratnih sredstava oko 390 tisuća eura. Znači taj projekt se odvijao u 5 segmenata, rješenja one promjence u zgrade vlade gore do groblja Sajmište zajedno sa nogostupima i parkirališnim mjestima. Drugi segment je bio onaj sami park i Šepica u Rijeku, treći bi bio onaj dio puta pristupnog prema restoranu Borak, četvrti nastavak izgradnje onih staza gore pješački za šetanje prema Čarevim Mlincima i onaj sadržaj športska adrenalistika, da zovu, znači onaj zip line i rock climbing, znači stijeno za penjanje i zip line. Tako da bi, uz Božju pomoć, ono što bi se reklo, znači taj to područje Duhanjske stanice je na neki način prostorno integrirano svojim prostorom prema Borku, ali bilo je nekako, svi smo osjećali, siva zona. A evo izgleda jedna prilika, znači da u dogledno vrijeme, pogotovo ovaj projekt Adriatic Canyoning koji je predviđen da se završi do kraja 2019. godine, ali vjerujemo evo i za ove neke dvije godine da bi se napravio pomaci znači, u Duhanjskoj stanici, pa bi to bilo ipak pristojno da bude na korist građanima i turističkim djelatnicima kao važnom gospodarskoj grani. Još je ostalo, znači ovdje informacija vezana za športsku rekreaciju infrastrukture. Imali smo tu i možemo spomenuti asfaltiranje igrališta gore u Izvičnom kod Izvičke škole, a isto tako u okviru završite održavanjima nogometne lige mjesnih zajednica koja se ovdje održava u Širokom Brijegu. Mogli ste vidjeti da je izvršena rekonstrukcija tribina, odnosno dogradnja tribina i rješenje zarobljenih oborinskih voda i nova racija.